Hrvatska samouprava Baranjske županije izdala je slikovnicu pod naslovom Baranja naša voljeni kraj, koja je publikacija u slikovnom i tekstualnom smislu jednako važna, pošto svaki mali element na jednoj slici ima poseban značaj, te tekstovi i slike nas vraćaju u prošlost naših predaka. Knjiga nastoji ispuniti prazninu pri prikazivanju baranjskih Hrvata. Drago mi je što će se o toj knjizi govoriti na malim ekranima i da će se pokazati onim ljudima u stvari kome je ona namijenjena. Do sada smo imali jednu, kako da kažem, službenu promociju, ali inače se govorilo na dvije ili tri prilike o tom izdanju. Ne bi točno rekla da je slikovnica, ali slike su jednako važne kao i sam tekst. Uglavnom, ja sam tom knjigom htjela i moji suradnici htjela odati počast onima ljudima koji su ili fotografirali ranije te ljepote naše, ili su pisali o Hrvatima u Županiji Baranji, ili su u stvari napravili one crkve, ili sagradili one crkve, ili izrezbarili one kipove o kojima, recimo, koji su objavljeni u toj knjizi. Ja bih rekla da je to kao mađarsko izdanje Kinčeš Boronja. To je u stvari hrvatsko-baranjsko blago, ako mogu tako reći. Hrvatskoj samoupravi Baranjske županije trenutno pripada 34 hrvatskih naselja, koja naselja su prikazana i u izdanju Baranja naša voljeni kraj. U stvari, gledali smo na samom početku da to budu zastupljena sva naselja, makar s jednom fotografijom, a pogotovo ona u kojima postoje hrvatske narodnosne samouprave i koje su samouprave aktivne. Naravno, ima naselja gdje je više događanja tijekom godine, koji su, sad ne bih rekla, aktivniji, ali gdje ima više ljudi koji su više zainteresirani za kulturu, za hrvatski jezik, za ples, za nošnje i tako dalje. I tako će onda biti, recimo, iz Mohača ne samo djeca u narodnoj nošnji, nego će tamo biti Buše, tamo će biti veliki omladinski sastav, tamo će biti Dunav, jer Dunav, nažalost, teče samo tamo. Mi bismo voljeli da ima i ovdje, ali ga ovdje nema. Pa onda Martinci, jel, naravno, gdje je, recimo, spomen ploče razne, pa kipovi onih pjesnika, onih velikana koji su živjeli upravo u tom mjestu. Pa onda, naravno, folklor ne može izostati, pjevačke grupe nisu, naravno, izostale. Gledali smo da budu zastupljene onda svi oni koji rade i koji su radili, zato da bismo mi danas, evo, mogli govoriti upravo na hrvatskom jeziku za hrvatsku emisiju o hrvatskoj tematici. Cilj samouprave s ovim izdanjem je da knjiga dospije u svaki hrvatski dom i da ojača identitet i pripadnost hrvatskoj manjini. Međutim, ako netko želi da se o toj knjizi više govori, slobodno nek se javi gospodinu Mišu Šarošcu i onda ćemo izorganizirati promociju, jer ja mislim da bi lijepo bilo da se ne zataji ta knjiga, jer svima nama je ona dobro došla. I samo još uzgred rečeno, prva misao što nas je oko toga vodila, budući da je bilo o tom riječi kako će biti popis pučanstva, i upravo to je bio cilj, da se naši ljudi rado izjašnjavaju kako oni pripadaju Hrvatima. Ako imaju jednu ovakvu knjigu, ta će im knjiga svakako u tome pomoći.